Poštovani gledatelji, dobar vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Za 11 dana su izbori za Skupštinu Ličko-senjske županije, koji bi kao lakmus papir mogli pokazati kakav je stvarni odnos snaga u izbornoj godini. To je teritorijalno najveća županija u državi, ali ima samo 50.000 stanovnika, dakle koliko primjerice i Zagrebačka četvrt Maksimir. Ipak, izborna bitka je u njoj žestoka i padaju teške riječi i optužbe. U studiju smo na sučeljavanje pozvali čelne ljude svih prihvaćenih lista. Oni su se i odazvali, osim predstavnika SDSS-a i SDP-a. Tako su večeras u studiju otvorenog Darko Milinović. Dobar večer, pozdrav vama i svima u Ličko-senjskoj županiji. Marijan Kustić. Dobar večer. Danijela Bogić. Dobar večer. Karlo Starčević. Dobar večer, lijepi pozdrav svima. Ante Dabo. Dobar večer svima. Rade Jug. Dobro večer svima. I Ante Franić. Dobro večer. Pogledajmo uvodni prilog koji je pripremila Ana Zadro. Nacionalni park Plitvička jezera najvrijedniji je prirodni resurs Ličko-senjske županije. Kao župan, Darko Milinović smatrao je da pravo prvenstva na funkciju ravnatelja parka treba imati njegov kandidat. Ne dozvolim da mi kvazi HDZ-ovci, kao što je ministar Ćorić, omalovažava ljude iz Ličko-senjske županije i kažu ovdje nema sposobnih da mogu obnašati bitne funkcije na području Ličko-senjske županije. Naime, prošlog siječnja za ravnatelja imenovan Tomislav Kovačević, a ne Antonija Dujmović. Milinović zbog toga podnosi ostavku na mjesto predsjednika županijske organizacije HDZ-a. Iako je prijetio i povratkom u Sabor te glasovanjem po vlastitoj savjesti, ostaje u predsjedništvu stranke i ne napada, barem neotvoreno, prvog čovjeka HDZ-a. Čitam u nekim medijima da je ovo pobuna Ličko-senjskog HDZ-a protiv Andreja Plenkovića. Nije. I točka. Ipak, lički ogranak se raspušta, a novi izbori za Ličko-senjski HDZ najavljeni su u idućih nekoliko mjeseci. Povišeni tonovi naizgled se smiruju. Čovjek je župan, izabran je, napravio je po mom sudu jednu nepotrebnu i neprimjerenu stvar, to smo jučer riješili. Očekujem da Ličko-senjski HDZ bude pobjednički. Ja vjerujem da je ovaj sastanak bio uspješan i ne vidim razloga da sa županom Milinovićem kao i svim drugim županima u Republici Hrvatskoj ne nastavimo uspješnu suradnju. No mjeseci prolaze, a izbori se ne raspisuju. Zašto? Darko Milinović odlučio odgovor na to pitanje potražiti izravno u središnjici. S 200-tinjak članova Ličko-senjskog HDZ-a potkraj kolovoza stiže u Zagreb. Gordana Jandrokovića pritom optužuje za kršenje statuta i favoriziranje Marijana Kustića. Ako pobjedim ja, neka da ostavku na sve političke funkcije. Ako pobjedi Marijan Kustić, to ću učiniti ja. Ako dobijem pozitivan odgovor od Gordana Jandrokovića, ja ću to učiniti. Svaki naš župan i predsjednik županijske organizacije da hoće može organizirati i puno više autobusa nego što je tih 5. To nije način na koji mi možemo rješavati probleme. Nije dugo trebalo da Darko Milinović postane HDZ-ov bivši član. Ja kao predsjednik stranke, a ni ostali članovi ovog užeg predsjedništva jednoglasno neću dopustiti da se u prenesenom smislu od HDZ-a radi cirkus i nikakva događanja naroda. Novi šef Ličko-senjskog HDZ-a postaje Marijan Kustić. Na staru godinu pada županijski proračun, što je značilo samo jedno, prijevremene izbore. U utrku ulazi 9 kandidacijskih lista. Stranka Rada i Solidarnosti, koalicija HDZ-a, HSU-a, HSP-a Ante Starčevića, HSS-a i HBS-a koju predvodi Marijan Kustić, HSLS i HNS, HSP, SDSS, SDP, Živi zid i nezavisni kandidati Ante Dabo i Darko Milinović. I start Dalije Orešković želio prvi put opipati bilo birača, ali nije na vrijeme registrirao stranku. Način na koji se upravljalo do sada likom bio skandalozan. Poručujem svima da je dosta strahovlade u Lici, pozivam sve stanovnike Like da izađu na izbore. Naše zalaganje bit će sigurno za učinkovitiju hitnu medicinsku službu u Ličko-senjskoj županiji. Da je ljudima izbora dosta i da je ovo sve skupa politički skandal
mogu reći slobodno skandal, koji je bespotreban. Vjerujte da ćemo i dalje biti sigurno sa našim koalicijskim partnerima. Evo i ovo večeras što smo došli predati ovdje liste i u ovakvom broju. Na prošle izbore novaljski i gospićki gradonačelnik izašli su zajedno, no ljubav je puknula. I nismo se uspjeli dogovoriti, nije ležalo na meni nego na nekome drugome. Mi želimo biti stvarno neovisni, nezavisni i mi nemamo nijednog stranačkog čovjeka na listi. Izbori u Ličko-senjskoj županiji otvaraju važnu izbornu godinu, koja će preko europarlamentarnih kulminirati izborima za predsjednika ili predsjednicu države. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje što očekujete od izbora u Lici kao uvoda u izbornu godinu. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Kustiću, jeste li vi stvari izazvali ove izbore odbijanjem proračuna? Što se to zbivalo? Nismo mi izazvali rušenjem ove izbore. Ono što bi ja ovdje posebno htio naglasiti, prije svega mi je drago da ste napravili ovu emisiju, da se može točno kazati kako i zašto je došlo do rušenja ovog proračuna. Hrvatska demokratska zajednica sa svojim koalicijskim partnerima je u skupštini imala 19 članova. Odlaskom 7 članova u nezavisni klub Darka Milinovića mi smo ostali na 12 članova. Od toga je 5 koalicijskih partnera, što znači da Hrvatska demokratska zajednica u skupštini je imala 7 članova od 31. Znači, nije samo na Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a uz to moram napomenuti da i sam župan Milinović na skupštini prvoj koja je bila nakon izbora predsjednika županijskog odbora je rekao, citiram, da bi bilo pošteno prema biračima Ličko-senjske županije da se ide na izbore jer da se u skupštini stvara nova neprincipijalna ili ne koalicija ona koje su birači dali povjerenje na zadnjim izborima. Ja sam rekao na toj skupštini da prihvaćam to da idemo u nove izbore, ali sam rekao da tražim da je i sam župan koji je izabran s liste Hrvatske demokratske zajednice da ostavku i da idemo na izbore i za skupštinu, a i za župana Ličko-senjske županije. I mi nismo podržali proračun, ali nije ga samo da ga nije podržali 7 članova Hrvatske demokratske zajednice, nisu ga podržali naši koalicijski partneri i dio promjena, kao i SDP-a i mislim i SDSS-a koji nisu bili na skupštini. Dakle, u stvari, ako sam dobro shvatio, vi ste, niste glasali za proračun i idete u izbore. Zato je mi to rekao vaš bivši stranački kolega Darko Milinović. Ne, nego morali smo biti pošteni prema biračima. Ako je od 14 članova HDZ-a 7 otišlo u nezavisni klub, mislim da ići na svaku skupštinu sa 12, to je 7 plus 5 koalicijskih partnera na svaku skupštinu, da bi mi pregovarali, dogovarali za svaku točku, mislim da je to neozbiljno prema županijskoj skupštini. Mislim da je bilo puno trgovine? Naravno da je bilo puno trgovine. U tom slučaju to bi se isključivo pasalo županu. Župane, kažu vaši ovi politički konkurenti da, kaže, u Gospiću u Lici ne može čistačicu zaposliti, a da to ne odobri Darko Milinović. To je isto? Evo, Darka Milinovića nema 6 mjeseci u HDZ-u, pa valjda se ne odnosi i sada na to da se bez Darka Milinovića ne može zaposliti ni čistačica. Zaboravio je gospodin Kustić da je njihov koalicijski partner SDSS isto bio s njima za rušenje proračuna i to se ne treba sramiti. Vaš bio koalicijski partner, a njihov? Ne, moj nije, nego moj, ja sam vodio Hrvatsku demokratsku zajednicu, imao 19 mandata bez SDSS. Ono što možda, ajde, mislio sam da ćemo krenuti u nekakvom drugom smjeru, što je Mario Kustić do 5 dana prije izglasavanja proračuna meni se kleo da će proračun biti donesen. Službeno priopćenje koalicijskih partnera HDZ-a, pazite ovo, službeno priopćenje, da je proračun odličan i da će oni podržati proračun. To postoji službeno priopćenje. I onda idu pritisci. Onda gospodin Kustić nazove mnoge, pa i ovdje neke, da HDZ, pa rećemo gospodina Fumića, da HDZ neće podržati projekte u Brinju ako dignu ruku za proračun. Jer to je jedino normalno nakon što je koalicijski partner HDZ javno zajedno s menom pisali priopćenje da će podržati proračun. Ali to nije bitno. Ako govorimo o volji birača od kojima govori gospodin Kustić, zašto jedni kriteriji važe za Ličko-senjsku županiju, a drugi na nivou Hrvatske? Zašto Andrej Plenković, zašto vaša stranka, moja bivša, nije raspisala izbore kada je raskrstila koaliciju s Mostom?
pitam sve ovdje, da li današnja vlada i sastav u Saboru odražavaju mišljenje ili većine birača? Ne. Dakle, jedan aršin bi bio trebao biti, zato je li valjda Darko Milinović u Ličko-senjskoj županiji, a drugi aršin bi trebao biti u Saboru. Samo još jednu stvar. Samo je nemolaz. Dakle, proračun Ličko-senjske županije u suficitu je 5,3 miliona kuna. Prvi put u povijesti imali smo 4,2 miliona kuna duga i taj je proračun HDZ podržao prošle godine. Doveli smo, dakle, dugove na nulu, nema duga. Čujem da nema ni razvojnih projekata, to je isto? Pa nema, naravno, kada je pao ovaj proračun, mi smo izgubili 90 miliona kuna. Gospodine Starčeviću, reagirat ćete, sedam ljudi u studiju, reagirat ćete, polako. Ja bih morao reći samo gospodinu Milinoviću, kada je u pitanju neistina, moram reagirati odmah. Otiče emisija u drugom smjeru. Naravno, Hrvatska demokratska zajednica nije u nikakvoj koaliciji sa SDSS-om. Gospodine Starčeviću. Samo sekundu, javna je tajna da je za vrijeme Darka Milinovića to bilo. Ali još nešto moramo nataknuti. Nisam ja zvao čelnike SDSS-a da daju podršku za proračun Ličko-senjske županije. Koliko imam informaciju, upravo je gospodin Milinović zvao gospodina Pupovca i gospodina Larića da se da podršku. Evo, morao sam to demantirati. Recite, ja sam gospodina Uzelca iz SDSS-a koji vodi kandidacijsku listu zvao u ovaj studiju, ali evo, ispričali se, nisu došli. Gospodine Starčeviću, pratite ovaj dvoboj. Čini mi se sa zadovoljnim smiješkom. Vi ste gradonačelnik Gospića. Jesu ovo vaši ljuti konkurenti ili? Pa vidite, ja se mogu nasmijat na sam početak. Pa nije županija Ličko-senjska prćija Darka Milinovića ni Hrvatske demokratske zajednice. One nemaju u ovom trenutku ni 40% biračkog tijela, pa me čudi da mi na takav način počinjemo. Prema tome ima i drugi politički faktora koji doista utječu i to itekako utječu u Ličko-senjskoj županiji. Hrvatska demokratska zajednica nema kontrolu nad gradom Gospićom, nema nad gradom Novaljom, nema nad gradom Otorcom, nema nad Korenicom. Prema tome, dvije trećine Like je u rukama nekih drugih političkih faktora. Prema tome, neštima ni jedno ni drugo. Dakako da je gospodin Milinović već dugo, dugo vremena u koaliciji sa SDSS-om. Na kraju krajeva, da nisu surađivali 2013. godine, ja bih bio pobjedio da nije negdje 800 do 1000 ljudi došlo iz Republike Srpske i Srbije i dalo glasove Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Vi ste doktora Milinovića optuživali za korupciju. Čitao sam u novinama. Kako je to bio rat oko božićnih ukrasa? Što se to događalo? Pa, nije to korupcija, nego je to kriminal gdje se izvlačio novac iz proračuna grada Gospića. Ako je samo za javnu rasvjetu izvlačeno negdje oko 2,5 do 3 miliona kuna, gdje mi trošimo ukupno, inkluzivno materijalna sredstva, negdje oko 300 do 350 tisuća kuna godišnje. Onda moramo otvoreno govoriti o tome da se sredstva izvlačila. Ja sam kao gradonačelnik došao i poništio negdje oko 62 štetna ugovora na razini grada Gospića. Evo sad zahtjev odgovor jer imputira optužbu za kriminal. Nije to optužba Milinovića, nego onih koji su radili zajedno s njim. Jedna rečenica, pa idemo dalje. Slušamo. Nemam ja to, ja nisam bio gradonačelnik. Karlu Starčeviću sam za sve. Kao što ste bili gospodar Like. Gospodar Like, župan sam, bio sam predsjednik najveće stranke, onda valjda je to sinonim za gospodara Like. Karlo Starčić u svojim govorima često puta ima razne insinuacije, pa i to da je stvarao HDZ i da je bio u branitelj 1991. osvajao razne vojarne, a bio je u Minhen vojni. Jesam, kad je gospodin Milinović nosio štafetu mladosti, ja sam osnivao Narodnu stražu Gospiću. Hajde, za Boga dragoga. Priznajmo tako. Dobro. Gospodine Dabo, vi ste gradonačelnik najbogatijeg grada u županiji, dakle Novalje. Ako se ne varam, to je jedini grad u kojem u stvari raste broj stanovnika ili sam u krivu? Jer mislim, dakle, najveća županija u državi, koliko više od 5.500 kvadratnih kilometara, ima 50.000 ljudi. Dakle, kao maksimum. Kao pola Trešnjevke. Novalja je od zadnjeg popisa od 2001. do 2011. imala nekih 15% povećanja stanovnika i taj trend se nastavlja, nešto malo blaže. Kako to u županiji napraviti? Pa Novalja je gospodarski razvijena, turistički razvijena i sigurno da su ljudi koji su došli iz kontinentalnog dijela Hrvatske našli u Novalji svoj drugi dom. I mi smo danas baš i zbog njih išli u POS-ovu gradnju jer se više tih mladih ljudi koji su čak nekih 20 godina već u Novalji i jednostavno osjećaju se kao Novaljci. I to je za nas pozitivno i dobro
Eto, i Novalja je jedan drugi primjer, druge priče nego što smo malo prije sad čuli u uvodu emisije. Znači, mi smo te podjele riješili. Novalja je imala stabilnost političku dugo. Bilo je kratko previranje 2-3 godine dok je nakon pobjede koje smo ja ostvario kao nezavisni 2013. Međutim, mi smo 2016. na izvanrednim izborima to riješili, tu enigmu i tu situaciju. I danas Novalja ima jedan politički mir, razvijamo se, radimo puno projekata. Imamo sad 5 EU projekata plus aglomeraciju. Imamo oko 370 milijuna EU projekata. Imamo iz vlastitog proračuna nekih 2 projekta koji sad za ovo ljeto moraju biti spremni. I vjerujte mi, meni osobno iz perspektive gradonačelnika niti malo ne pašu ovi izbori. I zato smo, ja bih rekao, pragmatično i principijalno reagirali. Znači, ja sam kao član Bure promjena, znači nezavisne liste koja je okupila 2017. godine i širu platformu sa HSP-om i HNS-om. Mi smo imali 7 vijećnika i nas dvojica smo iz Bure čak podržali proračun gospodina Milinovića i za 2018. znači 2017. u krajem godine. I hoću reći da se ne svodimo na to podjele, ko je lijevo, ko je desno, ko je sa župan. Zbog čega? Zbog jednog loma u HDZ-u mora sad cijela županija i građani ići na izbore. Vi ste nekad bili u HDZ-u, pa ste onda bili, surađivali s Mostom, ili tako? Ja sam onda ste bili sa gospodinom Starčevićem pa se posuđali s njim. Kako je pukla ta ljubav? Nismo se mi svađali, mi smo se jednostavno razišli u smislu da je to bila jedna platforma koja je išla rušiti dominaciju HDZ-a koja je trajala više od 20 godina u Ličko-senjskoj županiji. 2019. je nešto drugo. Mi želimo se kao jedna čista nezavisna opcija pozicionirati na centru kao jedna umjerena opcija koja želi smiriti ove tenzije, ove podjele koje samo mogu štetiti ove županije. Upravo želimo biti taj faktor koji će stabilizirati i politiku i najprije s našim kulturom dijaloga. Mi ne želimo nikog vrijeđati. Ja razumijem svakoga i svaku perspektivu i HDZ-a i gospodina Milinovića i drugih stranaka i kolege Starčevića. Ili, ja ne želim nikomu reći da on to mora napraviti ili da nešto pogrešno napravi, se sa mnom ne slaže. Ali dovodimo malo cijelu priču upitno. Svi moramo misliti jednako. Zbog čega? Gospodine Jug, kako Živi zid vidi preobrazbu Like? Koji je vaš program? Koji je vaš plan? Vi se bavite turizmom, je li tako, na Plitvicama? Nešto malo sporedno, da. Ili ide taj turizam? Pa gledajte, žalosno je što u Ličko-senjskoj županiji je turizam primarna grana djelatnosti. Pa što je tu loše? Loše je to što nijedno ozbiljno gospodarstvo se ne može temeljiti na turizmu kao primarnoj grani gospodarstva. Imamo recimo primjer, nedavno mi jedan čovjek rekao kako je bio u Toskani i vidio kako tamo cvate agroturizam. Jasno da cvate. Zato jer Toskana ima jaku poljoprivredu. Kako će u Lici cvasti agroturizam kad je u Lici gospodarska pustoš? Svaki dan prolazimo Liku uzduž i poprijeko, na terenu smo i Lika je mrtva, Lika umire. Iz Like odlazi mladost, iz Like odlaze ljudi srednjih godina. Kada usporedite Liku, nažalost, iz 80. godina prošlog stoljeća i sada, vi to ne možete prepoznati. Što učiniti? Koje, dakle, to je zatečeno stanje. Da. Sutra, recimo, hipotetski osvojite vlast, što biste napravili? Sve stubokom iz temelja mijenjati. Dakle, u gospodarskom smislu razvijati ono što je za Liku podobno i logično da se u Lici radi. Znači, svi znamo, to će možda zvučati sad malo stereotipno, ali u principu nije ako se mijenja cijela platforma. Jer graditi ekološku poljoprivredu, mikro, malu, srednju, graditi sitnu, malu, srednju, mikro, drvoprerađivačku djelatnost, graditi proizvodnju energije iz obnovljivih izvora. Dobro, prerada drva nešto se kreće ipak i u Lici, je li tako? Pa gledajte, ne bi baš prema rekao, finalizaciji i prema namještaju. Ne bi baš rekao da se kreće. U Lici je sada upravo nedavno propala jedna pilana u Bjelopolju. U Lici uglavnom sve propada. Uglavnom propada? Uglavnom propada. Dobro. Što se tiče gospodarske djelatnosti, želio bih još samo reći da ono što je još jako bitno za Liku je to da, pogotovo za Liku, da lokalna samouprava prestane biti komunalac, nego da se počne baviti razvojem, stvaranjem radnih mjesta,
zaštitom prirode, ukidanjem koncesija privatnicima. Ja postavljam pitanje ovdje zbog čega, recimo, izvorska voda Sveti Rok? Zbog čega ne bi županija, imamo u Lici primjera, konkretno na Baškim Oštarijama, gdje je općina pokrenula posao. Dobro. Gospođo... Znači, zašto županija ne bi bila ta koja bi pokretala kapitalne projekte na dobrobit? Zašto bi županija dobivala kikiriki od koncesija kad može i ona prodati litru vode po 10 kuna? Gospođo Bogić, se vi slažete s ovim? Kako biste vi to napravili? Pa mi nudimo rješenja. Mi smo stranka koja se zalaže da ljudi od svoga rada moraju i zaslužuju živjeti. Mi smatramo da ljudi u Lici, Ličko-senjskoj županiji, zaslužuju bolji standard. Naravno da treba pomoći najnemoćnijima, ali ljudi moraju moći živjeti od svoga rada. I to želimo primjer standarda i načina djelovanja iz Grada Zagreba prenijeti na djelovanje političko. Znači, Bandić model prebaciti u Gospiću? Pa da. Jesu to već srodni modeli koji su postojali do sada? Pa gledajte, mi smatram osobno da, a i glasači su pokazali da gospodin Bandić već 30 godina dobro upravlja Gradom Zagrebom. Ne vidim zašto ne bi se takav model prebacio i u Ličko-senjsku županiju i šire na Hrvatsku. Dobro, priča se da vi u stvari blisko surađujete sa županom gospodinom Milinovićem, je li to istina? Kakva je vaša suradnja? Pa, je tu njemu neka rezervna pozicija? To što se priča ne bi ulazila u to. Naravno, mi smo otvoreni za suradnju sa svima koji imaju iste stavove ko mi i zalažu se za rad, solidarnost. Doktor Milinović ima isti stav ko vi, recimo. Što pa ne znam, evo, je li ima isti stav ko mi. Oprostite, govorim, pa nemojte se smijati. Smatramo da ljudi moraju moći živjeti od svoga rada. Odnosno, hoću reći da ljudi koji su stvarali problem u Ličko-senjskoj županiji ne mogu ponuditi rješenje. Koji je bio problem? Rješenje. Ko je stvarao problem? Pa stvarao je problem svi skupa. A ja ovdje samo citiram jednog od naučnika, to je davnih godina rekao Albert Einstein. Da su svi skupa stvarali da problem. Onaj koje stvarao problem ne može ponuditi rješenje. Aha, dobro. Ante Franić je na čelu liste HSLS-a i HNS-a. Da. Kako vi stojite u Ličko-senjskoj županiji danas? Uvijek, čvrsto, uvijek dobro. Dobro. Koliko ste imali vijećnika do sada? Prošli mandat u prošloj skupštini 1, prije toga 3. Dakle, što se tiče našeg političkog djelovanja... Onda padate, jel? Ko pada? Pa ako ste imali 3, sad imate jednog, onda... Ne, mi nećemo pasti sigurno, ne samo da nećemo pasti, nego ćemo biti iznenađenje ovih izbora. A razlog je u tome što je kontinuitet naše politike u proteklih 10 godina je bilo upozorenje na loše politike HDZ-a. Dakle, i dok ga je vodio gospodin Milinović, isto tako i gospodin Kustić. Problem Like nije u ovim problemima što gospoda ovdje govore. On je strukturno je problem u razvoju gospodarstva. A ono što nedostaje Lici, a to ste svi skupa vidjeli danas iz ovih izjava, je kreativnost unutar poduzetništva i razvoj poduzetništva. Ali poduzetništvo se mora izdvojiti iz nadzora politike. U proteklih 30 godina... Što vi kažete na ovu ideju da županija puni vodu? Ma ne može županija puniti vodu, ljudi, to su privatnici. Dakle, mi smo promijenili oblik društvenog uređenja i toga moramo biti svjesni. Dakle, je li vama u redu da privatnici gospodare prirodnim resursima? Ne, privatnici ne gospodare. Kako ne prirodnim gospodare? Resursima? Prirodnim resursima u Ličko-senjskoj županiji upravlja država. Mi smo županija koja je 60% teritorija pod nadzorom države. Dakle, sa resursima koje posjeduje Ličko-senjska županija mi ne možemo upravljati. To su Hrvatske šume, to su parkovi prirode, to je Velebit i Sjeverni Velebit i ostali oblici zaštita. Što se tiče samih voda, ako je iko pokrenuo priču o vodama, to je HSLS. Dakle, mi smo tražili da se oblik zaštite voda uključi u Ustav. Javne tribine organizirali po cijeloj Republici Hrvatskoj. Ali problem Ličko-senjske županije će se nastaviti, jer taj sukob između HDZ-a i Milinovića neće stati sada. Nama je proračun pao u prošlom sazivu. Mi ne znamo zašto.
Ja sam podržao proračun, ne gospodina Milinovića, to sam rekao na skupštini. Dakle, nikad u životu nisam glasovao za tog čovjeka, ni za HDZ. Ali za proračun, da. Jer građani Ličko-senjske županije ne mogu biti taoci loših politika. A to je 30 godina, samo još jednu rečenicu. Dakle, 30 godina smo mi taoci loših politika. Mi govorimo sada tu o broju stanovnika Ličko-senjske županije. Međutim, imamo 14.000 zaposlenih. Od toga 9.500 u javnom sektoru. 4.500 u privatnom sektoru, a samo 1.000 u proizvodnim pogonima. I to vam je gospodarsko stanje Like. Znači u Lici 1.000 ljudi radi proizvodnju. Da, to vam je stvarno stanje. Dakle, to je službeni podatak koji smo mi na Županijskoj skupštini dobili prije 2 godine. To je rezultat onda uhljebljivanja stranačkog ili što? Ma ne, nego političkog nadzora nad razvojem poduzetništva. Kod nas se sve politički kontrolira. Gleda se do trećeg koljena koje obitelji, tako će vam i sad biti za izbore. Ulazi se ljudima u kuće, pa im se prijeti, pa im se nazire. Kome prijeti? Čekajte malo. Pa političke opcije, jer je to oblik političkog ponašanja. Koje političke dakle, opcije, nemamo, kome prijeti? Pa u svakom slučaju najorganiziraniji je HDZ. 20 godina je HDZ u svakom selu organiziran sa 50 ljudi, idu od kuće do kuće i jednostavno pritiskaju ljude. Gospodine Kostiću, kako vi govorite? Pa dobro, mislim da bi bilo suvišno i komentirati uopće ovo što je rekao gospodin Franić na kraju, da smo mi najorganiziraniji i najjača organizacija politička u županiji, jesmo i ostaćemo. Ako imate bilo kakve sumnje da neko nekome prijeti, ja bih vas molio da vi to prijavite. To je jedino normalno. Ja bih se složio sa ostalim ovdje koji smo razgovarali sada i sa gradonačelnikom Novalje i gospodinom Starčevićem i gospodinom Jugom oko nekih stvari kad je u pitanju funkcioniranje županije. Naravno da je naše kao ozbiljne, odgovorne stranke nismo mogli dopustiti bilo kakvu trgovinu u skupštini. To nije dobro. Možemo komentirati na bilo kojim razinama, ali kad se dešava kod nas, onda je li dobro ili nije dobro? Nije dobro. Građani, to jest žitelji Ličko-senjske županije na ovim izborima će sada reći da li je to dobro ili nije dobro. Ja sam u početku rekao zašto nismo bili za proračun, ali smo bili samo jedni od onih koji nisu podržali. Ni bura promjena, pola bure promjena isto nije podržalo taj proračun. I to je činjenica. Ako svi bi ja onda replicirao gospodinu? Može, možete vi slobodno replicirati. Ja sam samo nadovezao se na vas, ono što ste vi rekli. Jedino što je normalno je da građani sami daju povjerenje ljudima za koje misli da mogu provesti svoj program. A pokazalo se i nakon izbora, a je ovdje i gradonačelnik grada Novalje, a i gradonačelnik Gospića. Kad su završili izbori, ja kao saborski zastupnik sa područja Ličko-senjske županije sam svima na usluzi. I naravno da ću pomoći. Ali definitivno, ako su građani dali povjerenje u većini HDZ-u, kad je u pitanju skupština, a nakon toga dolazi do onog što sam rekao, da je 7 članova Hrvatske demokratske zajednice otišlo u nezavisan klub, mislim da stvarno nije normalno da mi ulazimo u bilo koju trgovinu sa bilo kojom drugom političkom opcijom, jer građani nisu dali povjerenje to opcije. Gospodin Starčić, mogu ja prvi, ja se prvi javio. Ajde, slušam. Dakle, što se tiče rušenja proračuna, gospodine Kustić, on je bio isključivo političke naravi. Zbog vašeg unutarstranačkog obračuna vas, odnosno HDZ-a sa gospodinom Milinovićem. Mi ostali građani koji nismo u HDZ-u, niti smo nezavisni dadini, ne znam kako to već sad sve skupa se politički prezentira, sigurno ne moramo to trpiti. Ali je činjenica i posljedica takvog političkog stava je ovo što se sad događa. I niko ne može garantirati ovo što vi tvrdite sada, da sutra u Skupštini, dakle mi govorimo sada o situaciji danas, ali sutra u Skupštini, što ako vi ne budete imali većinu? Ono što ja mogu reći da ćemo imati većinu, da ćemo pobijediti na ovim izborima. A to je ponovno da će se rušiti proračun, pa ćemo onda ponovno ići na izbore. I cijelu godinu ćemo biti u izborima. Koliko ste rekli da ste imali vijećnika? Jednoga. Dovoljno. Dovoljno da mogu javno govoriti. Meni je čudna ova rasprava. Krenut ću ponovno iz početka. Ako pogledamo zbog čega je došlo do ovoga raskola. Došlo je isključivo zbog kontrole tokova novca u Nacionalnom parku Plitvička jezera. I o tome mi moramo razgovarati. To je velik novac. Pa velik je novac, tamo se izvlači 50 milijuna kuna godišnji iz proračuna. Ako DORH neće to istražiti, ko će istražiti u ovoj državi? Minimum 50 milijuna kuna se izvlači. Prema tome... Dobro, ako imate neke optužbe, konkretne informacije o kriminalu, zašto ne prijavite to državnom odvjetništvu? Ja sam prijavio 60 slučajeva i ne istražuju se. Na prostoru grada Gospića. Prema tome, nije samo problem jedan čovjek, problem je grupa ljudi koja je kroz godine
terorizirala gospodarstvo na prostoru Ličko-senjske županije, na prostoru grada Gospića. Ne može se razvijati gospodarstvo, čak i u Republici Hrvatskoj, u ovim uvjetima u kojima se ono razvija. Dobro, vi ste poduzetnik i imate uspješnu pivovaru. Kako vi razvijate gospodarstvo? Mukotrpno. Teško i mukotrpno. Ja sam 3 puta bio na koljenima, 3 puta prošao kalvariju i samo zahvaljujem Bogu što sam opstao. Drugačije ne. Gospodine Milenoviću, kako vi odgovarate na ovo? Gledajte, gospodin Kusić je govorio o trgovini. Ajde da malo otvorimo raspravi oko toga. 7 vjesnika HDZ-a je izašlo iz HDZ-a, što je Marijan Kustić i HDZ iz upravnog vijeća ŽUC-a smijenilo županijsku upravu za ceste. Smijenilo 2 člana Hrvatske demokratske zajednice i stavilo čovjeka koji je bio predsjednik HNS-a Ernesta Petrija. I od 7 HDZ-ovaca koji su čestita srca i ponosni, rekli su, mi ne možemo dignuti ruku protiv našeg člana da bi uhljebili Ernesta Petrija zato da bi HDZ imao većinu. E tako je Togana počela priča oko raspada u županijskoj skupštini. Imaćete priliku, dajte da održimo kraj. Dakle, ako govorimo o trgovini, onda hajde idemo otvoriti priču da vidimo. I HDZ je imao većinu. Imao je većinu sa dijelom vjesnika HDZ-a, dijelom Bure promjena, SDSS-om i svojim koalicijskim partnerima. I to su pokazali kada su izglasali novo upravno vijeće ŽUC-a. I gdje je problem? Slušamo reakciju gospodine Kostiću. Gospodine Togana, odgovorite. Evo, upravo mi je drago da je ovo izrekao gospodin Milinović. Znači, HDZ, dio HDZ-a je imao većinu sa Burom promjena i sa SDSS-om. Pa ja pitam, da li su to birači dali povjerenje upravo toj koaliciji? Pa nisu i zato smo došli u ovu situaciju. Ali kad ste došli u situaciju da komentirate da smo mi smijenili 2 člana Hrvatske demokratske zajednice, pa nemojmo prebacivati sada da je ovo borba unutar HDZ-a. Vi niste više, niste više član Hrvatske demokratske zajednice, ali ste vi smijenili u Senju iz upravnog vijeća Lučke uprave ženu branitelja, poginulog branitelja, sestru, je HDZ. Pa nemojte govoriti na taj način, sad ste sami otvorili, da mi bi trebali... Ja sam branitelj, da li vi zato morate podržati proračun? Pazite sad ovo, vi pričate o HDZ-u, kažete zašto HDZ nije nastavio dalje biti u ovoj vlasti, biti sa SDSS-om i Burom promjena. Pa tu su predstavnici Bure promjena, pa nismo mi zajedno išli. Platforma Bure promjena upravo bila protiv te politike. Onda vi, gospodine Davos, slušamo vas. Gospodine Togona, ova emisija je sad krenula u jednom krivom smjeru. I trpi isto kao što trpi Lika već 25 godina. Emisija trpi. Emisija trpi. Znači, tema i isto preko te emisije trpi opet Lika. Znači, ja sam mislio da će se ovoj emisiji raspravljati o tomu da će svako iznijeti svoje viđanje kako pomoć Lici. Kako Liku oživjeti, kako ju dignu na noge. E, ali mi ovdje opet slušamo raspravu o sadašnjem, o bivšem HDZ-u, o HDZ-u. Mi slušamo već 25 godina priče o HDZ-u. Ne mislite li da ovo rasplitanje isto utječe na birače, da i oni nešto vide i shvate što se zna? Apsolutno, moraju, samo malo, moraju birači vidjeti i shvatiti zašto je Lika, samo malo, moraju shvatiti zašto je Lika u takvom stanju kakvom je danas. Vi ste nekad bili u HSP-u, je li tako? Ja sam nekad bio u HSP-u, da. Surađivali ste s gospodinom Starčevićem, sad ste u Živom zidu. U Živom zidu. Ja sam iz HSP-a izašao 2005. godine. Ja sam iz HSP-a izašao 2005. godine zato što je tada, kratko da ne trošimo vrijeme na to, politika gospodina Đapića bila dodvornička politika HDZ-u. I ja sam, kad sam izašao tada iz HSP-a, čekao da se na političkoj sceni pojavi stranka koja je vrijedna da se uključi u hrvatsku politiku i da počne rješavati probleme. To je konkretno danas Živi zid. Jer Živi zid mijenja kompletno platformu iz temelja. I to je ono što želim reći. Znači, Lika, 25 godina, opet mi pričamo ko je koga smijenio, ko je za koga glasao, ko je... I opet se ne rješava pitanje u Lici. Pa 25 godina su imali vremena. Slažem se, ali to izazvalo ove izbore. 25 godina su imali vremena. Jučerašnjeg kolegu, koliko je,
komu je direktor komunalca, komu je direktor usluge, komu je ne usluge nego komunalca, direktor pošta. Pa upravo direktor, sve su to, sve su dakle, to, sve su direktore HDZ-a smijenio i on je bio koji, protagonist te koji pokazuju i da je u Lici nastala jedna žabokrećina koja sve više smrdi i smrdi. Gospodine Dabo, treba li Lici projekt Lika kakav primjerice postoji u Slavoniji, projekt Slavonije? Može li vlada nešto pokrenuti? Evo, kaže gospodin Milinović da je to pravo pitanje. Za to u stvari treba biti u dobrim odnosima s Banskim dvorima, a vi baš niste u dobrim odnosima s Banskim dvorima. To je poruka Gordana Jandrokovića da treba biti dobar sir. To je skandalozna poruka. Znači, ja bi morao misliti kao Gordana Jandroković da bi Lika uspjela. Kao što je projekt Slavonija, tu Marijan Kusić mora pokazati snagu, a nema je. Treba posebni zakon za Ličko-senjsku županiju. Gospodin Ljug je rekao, prije 80-90 godina bilo nas je 200.000 i županijski izbori. Ja samo gledam, malo njih dva govore o biti županijskih izbora. Županija vodi brigu o školstvu, o zdravstvu, o socijali. To je u djelokrugu rada županija. Ali gospodine Milinoviću, dajte mi recite, tko je kriv što je županija danas u takvom stanju? Ja mogu samo reći. Da, takav projekt poput slavonskog projekta sigurno je potreban Lici. Ali je nemoguće do njega doći dok su ovakve podjele. Znači, ključna stvar je ovih izbora. Ja se ne slažem s gospodinom Kustićem. HDZ se mora naučiti da nema uvijek većinu. Da nije cilj predstavnička većina zbog koje građani moraju ići na izvanredne izbore, a za dvije godine idemo na redovne izbore. Znači, ja se apsolutno ne slažem s tim da je apsolutni cilj politike da mora biti reprezent onaj koji je dobio izbor. Čekajte, vi mislite u stvari da se neće bitno nakon izbora promijeniti stanje u odnosi snaga? Neće se. HDZ neće dobiti izbore jer su sigurno izazvali nepotrebnu krizu. Ne slažem se ni gospodinom Milinović kada je u pitanju kadroviranje. Ja ću vam reći primjer Novalje. Zbog čega smo mi u Novalje drugačiji? Znači, kada je u pitanju kadroviranje nas nezavisnih čelnika, recimo lokalnih samouprava, onda nas nije briga da li je neko pripada nekoj grupaciji, nekoj opciji, nekom svjetonazoru. Gledamo, evo, meni je sad direktor komunalnog društva u Novalji mladi čovjek koji nije ni po mami, ni po tati, ni po ženi Novaljac. Ali je vrhunski čovjek i nemam prigovora ni na jednog, jedinog, nije mi čak ni najžešća oporba to prigovora. Znači, kadroviranje, ma ne smije biti motivirano isključivo stranačkim ili ne znam kakvim drugim. Sad će gospodin Milinović kao nezavisni će to vidjeti, da je to bogatstvo nas nezavisnih. Da možemo kadrovirati slobodno, počevši od listi koje kandidiramo, pa onda i do ključnih ljudi koji će voditi neke važne ustanove ili društva. A onda kad se krene za bilo što ozbiljno govoriti o našoj županiji, ma mi želimo samo prenijeti jednu drugačiju priču o politici. Te podjele, evo, svjedoci smo i sada i naši gledatelji, da su te podjele velike. Ma treba nam konačno spustiti loptu na zemlju, malo sjesti, razgovarati. Zbog čega neka opcija mora imati apsolutnu dominaciju i osjetiti se šef u toj županiji ili gradu ili ne znam. Gospodine Dabo, to je ključno. Za to više nema vremena. Za spuštat loptu, sjedanje i razgovor više nema vremena. Mi smo svaki dan na terenu. Svaki dan na terenu. Sve manje i manje ljudi. Mi ćemo morati sjesti. Gospodin Bogić, kako vi gledate ovu raspravu? Trenutak. Gospodin Bogić, jedina ste žena u studiju, jedina ste nositeljica od ovih 9 listi, vi jedini nosite listu. Tako je. Sad smo imali intervenciju između ostalog Županijskog izbornog povjerenstva koje je HDZ prijavilo pravobraniteljici za ravnopravnost spolova jer nema dovoljno žena na listi. Kustić, je li da je to normalno? Kako vi gledate na to i kako je stanje kod vas na listi? Pa kod nas stanje na listi je da ima broj žena onoliko više nego zakon propisuje, a kao prvo evo što ste i sami rekli. Minimalno je 40%, ali? Molim? Minimalno 40%. Tako je, ima ih više od 40%, a kao što ste i sami rekli, jedina sam žena nositeljica. Dakle, naša stranka 365, Bandić Milan, stranka Rada i Solidarnosti, preferira žene u politici i ne dovodi u pitanje da li su manje ili više vrijedne za bilo koju profesiju, pa tako i za politiku. A sama osobno sam u politiku i u ovo ušla, zato jer smatram, kao što sam i rekla, da Lika zaslužuje bolji život. Da građani u Lici, pogotovo mladi, zaslužuju da mogu živjeti od svoga rada, da ne idu otamo. Jer i ja ovim ulaskom u politiku želim ostati tamo, mijenjati stvari i želim da moje dijete odrasta. Odrasta u drugačijem okruženju, gdje je tolerancija, gdje nema ovakvih sukoba, gdje se može od svoga rada živjeti i prosperirati.
No, pogledaj što nas sve kažu naši gledatelji na Facebook stranici HRT Otvoreno. Postavili smo pitanje što očekujete od izbora u Lici kao uvoda u izbornu godinu. Dakle, manje od 100 dana dijeli nas od europarlamentarnih izbora, na kraju godine čekaju nas i predsjednički, a onda tako redom. Kaže Mirko Klarić, nijedna lista neće uspjeti sama sakupiti većinu u skupštini, pa će biti zanimljivo pratiti postizborne koalicije. Ipak su većina vaših gostiju bivši članovi HDZ-a, pa ćemo vidjeti hoće li interes Like biti ispred razmirica i podjela. Branimir Ivanda kaže, ove izbore nazvao bih personaliziranim izborima radi izbacivanja Darka Milinovića iz HDZ-a, koji se sada želi osvetiti, na neki način i dokazati bivšoj stranci. To pokazuje i dosadašnja retorika u kampanji. Emina Jelušić kaže, iskustvo je pokazalo da su oni koji su napuštali stranke teško uspijevali i lošije prolazili, jer većina naših birača i dalje se veže u stranku, ne uz pojedinca. Irenko Zigante, i nakon izbora to će i dalje biti najsiromašnija županija, kao što je bila svih proteklih 28 godina vladavine HDZ-a. Nažalost, ovo je područje gdje političarima od ruke ide samo prodaja magle. Ivan Smoljić, većini ljudi iz Like HDZ je mio, ali im je Milinović još miliji. Birači bi ovaj put mogli vratiti u igru svog isključenog igrača. Manda Kiš kaže, očekujem da se dvije struje HDZ-a istrijebe i da HSP ima većinu kako bi mogao samostalno djelovati jer su poštenim radom to i zaslužili. Anđelko Kurilić, jedno je sigurno, nema više bastiona HDZ-a. Raspad je započeo u Novalji prije 5 ili 6 godina. Posljednji čavao u lijes stranke zabije se na ovim izborima. Draga moja stranko, neka ti je laka hrvatska zemlja. Evo vidio smo mnoge komentare. Gospodine Kustiću, idemo prema kraju emisije. Vrijeme je stvari za poruku biračima. Što biste vi poručili biračima? Prvo idemo u stvari odgovoriti na ovo konkretno pitanje. Kako se dogodio ovaj propust da nema 40% žena na listi? Dobro, prije svega činjenica je da mi na listi imamo 7 žena, to je 23%, a da je zakonom propisano 40%. Činjenica je da mi na listi imamo 18 branitelja, od toga 11 dragovoljaca Domovinskog rata. Činjenica je da iza ovih muških na listi stoje žene, majke, sestre, nevjeste i sve ostalo. Kod nas su gradske, gospodin Milinović, samo sekundu. Kod nas su gradske i općinske organizacije predlagali najkvalitetnije ljude koji mogu provesti ovaj program koji mi dajemo i pružamo ljudima na terenu. Meni će biti drago. Ako su ove žene, a onaj ko se bavi tuđim listama, očito nema svoj plan i program šta i kako napraviti i unaprijediti županiju, koja uistinu je u problemima i od toga ne treba bježati. Meni će biti drago da oni ne bude samo ukras na pojedinim listama i da će gospodin Milinović, pošto je on pokrenuo prvi tu priču oko žena na listi, ja se nadam da one neće proći kao i naša predsjednica Skupštine Nada Marjanović i bivša i sadašnja dožupanica u Ličko-senjskoj županiji. Kad su prve rekle i nisu se složile sa nekim stavom gospodina Milinovića i naravno došli su na ostrel. To je, nažalost, kod žena i ja se duboko nadam da do toga neće doći, a naše žene na našoj listi su uspješne žene i sigurno da će imati prostora za napredak i za rad u županiji. Dakle, Mario Kustić šalje strašnu poruku Hrvatskoj, diskriminirajte žene, a Nada Marjanović je postala predsjednica Skupštine jer sam je ja predložio. S druge strane, jedino sigurno u ovim izborima je da će HDZ biti najveći gubitnik izbora. Zato jer ga vodi čovjek koji nema ni jedne izbore nije dobio. U svom mjestu je izgubio. Ja sam njega pobjedio u njegovom vlastitom mjestu. Dakle, to je najveća problem HDZ-a. Nema lidera, nema nekoga ko može okupiti to i ni jedne jedine izbore do sada nije dobio. S druge strane, naravno da se ja bavim HDZ-om, jer vi živite u Zagrebu, a mi živimo u Gospiću i osjećamo taj breme tog života u Gospiću i to je, osim Marija Kustića, karakteristika sviju. Samo sekundu da se nadovežem. Ovdje upravo gospodin Milinović pokazuje Lika je Darko Milinović. I to je problem svih ovih godina što se nama dešava. Nije Lika Darko Milinović. Svi smo mi Ličko-senjska županija i živimo i želimo raditi za Likom. Gospodin Franiću, najmanje ste govorili. Ko će odgovarati za debakl HDZ-a? Za početak samo jednu ispravku, što su jedno izvojice izrekli kao neistinu. Dakle, HNS na prošlim izborima nije sudjelovao. To je moj sadašnji koalicijski partner. Gospodin Petri, kojega spominjaju, promijenio 5-6 stranaka, glumio HNS. Na prošlim izborima je bio kandidat
za župana ispred kao nezavisni, a sad je na listi HDZ-a. To bih htio ispraviti ono što ste rekli da je HNS ovog čovjeka stavila, to nije istina, to su moji koalicijski partneri. A što se tiče ovoga, mislim da svi birači su vidjeli i danas o čemu se tu radi. Dakle, nitko nema kreiranu politiku ni razmišljanje što će biti sa budućnosti Ličko-senjske županije. Dakle, gospodine Starčević, vaša završna rečenica. Frakcija HDZ-a. Čudno mi je da mi preferiramo tko će i kako će nas izvući iz ove krize u kojoj je Ličko-senjska županija. Odgovorno tvrdim, oni koji su nas 25 godina gurali u ponor, oni koji su nas 25 godina vodili, a to je Hrvatska demokratska zajednica i dr. Milinović, ne mogu nas u nijednom obliku izvući iz ovoga ponora. Samo Hrvatska stranka prava na čelu sa čestitim, stručnim, državotvornim i samo odgovornim ljudima može izvesti Ličko-senjsku županiju na put uspjeha. Vrijeme nam je isteklo, po jedna rečenica za kraj, gospodine Davo. Nema čarobnog štapića, treba spustiti tenzije, treba sjesti, razgovarati, nema preko noći nikakvih rješenja. Ja vjerujem u razumu i da ćemo sjesti, dogovoriti se da ćemo ići, ne daj Bože, u još jedne izbore, da ćemo ići dalje i da ćemo za iduće redovne izbore biti svi komodni, spremni i relaksiraniji. Jedna rečenica, gospodine Jug. Liku treba iz temelja revitalizirati, treba potpuno promijeniti političku platformu, treba prvenstveno prirodne resurse vratiti narodu, da imaju oni benefit, narod ima benefit od toga, vratiti mlade ljude u Liku, prepustiti mladim snagama i novim ljudima vođenje Like. Gospođo Bogić, vaše a to Živi zid nudi. Prepustiti mladima, stručnima i sposobnima da stvaraju bolji život i bolju Liku, kao što sam i rekla, ne mogu ljudi koji su stvorili problem u Ličko-senjskoj županiji, ne mogu ponuditi rješenje. Hvala vam lijepa svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Poštovani gledatelji, dakle za 11 dana su izbori za Županijsku skupštinu Ličko-senjske županije, a svima nama interesantni između ostalog i zato što su svojevrsni lakmus papir, dakle za ulazak u izbornu godinu. Hvala na pozornosti, ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka vam.